Iz katekizma Katoličke crkve broj 628. Krštenje, kojemu je izvorni i puni znak uranjanje, djelotvorno označuje silazak u grob kršćanina koji umire grijehu s Kristom da bi imao novi život. Sveti Pavao piše, krštenjem smo dakle zajedno s njime ukopani u smrt, da kao što Krist slavom očevom bi uskrišen od mrtvih, i mi tako hodimo u novosti života. Pokušajmo reći da svome križu i imati povjerenja u Boga na svojemu križu. I ako ne razumijemo svoj križ, posvijestimo si da Bog zna bolje od nas, da vidi dalje nego mi i da nam sigurno šalje križ s razlogom. Ako nam je križ pretežak, molimo za pomoć, jer Bog nikada ne uskraćuje pomoć kad je teško. Dopustimo da Bog oblikuje naš život. To je instrument u njegovim rukama kojim oblikuje našu vjeru. I ako nismo zadovoljni time koliko znamo ljubiti druge i praštati drugima, onda križ može biti naša škola. I ako nismo zadovoljni svojom molitvom i koliko se utječemo Bogu, onda križ može biti naša škola. Jedno je sigurno. Kad odlučimo prihvatiti svoj križ, to je za nas jedna smrt, to je za nas bol. Ali jedino ćemo tako Bogu dopustiti da nam pokaže da je On jači od smrti i da može dati život tamo gdje života nema. Ako nas zanima koji je naš križ, ne trebamo tražiti daleko. Pogledajmo svoga muža, svoju ženu, svoj posao, svoj fakultet. Najlakši način da prepoznamo koji križ je naš križ jest da si postavimo pitanje. Da možemo, što bismo prvo promijenili? Naš križ je škola naše vjere i samo po njemu možemo uskrsnuti. U umiranju ovome svijetu, snagom Kristovom, događa se novo rođenje, preobrazba našega života. Bivamo otkinuti od trajne smrti i otvara nam se perspektiva vječnosti. Perspektiva vječnoga života.